Joseph Murphy, Snaga podsvijesti. Druga strana, druge kasete, strana 61. Duhovna isjeljenja u drevna vremena. U svim narodima postoji stoljetno, gotovo nagonsko vjerovanje da negdje duboko u čovjeku počiva iscijeliteljska moć, sposobna sve narušene tjelesne funkcije i osjetila vratiti u normalno stanje. Vjeruje se da se ova čudna sila pod određenim okolnostima može prizvati i da odmah nakon njezinog pojavljivanja sve tjelesne i duhovne patnje nestaju. Povijest svih naroda puna je svjedočanstava koja govore u prilog ovakvom vjerovanju. U samom početku ljudske povijesti smatralo se kako moć nad zlim ili dobrim, uključujući i iscijeliteljske, silama koje utječu na čovjeka posjeduju vračevi, svećenici ili sveti ljudi uopće. Pretpostavljalo se da njihova moć potječe neposredno od Boga, dok su se konkretni postupci izlječenja razlikovali kod različitih naroda. Proces iscjeljenja je najčešće imao oblik prizivanja Boga kroz raznovrsne obrede, dodirivanje dlanova, izgovaranje posebnih riječi, nošenje amajlija, prstenja, relikvija i svetih slika. Svećenici drevnih religija primjerice davali su pacijentima snažna opojna sredstva ili ih izlagali hipnotičkim sugestijama prije spavanja, govoreći im kako će ih bogovi u snu posjetiti i izliječiti. Takvi postupci su često bili vrlo uspješni. Jasno je da se radilo o snažnim sugestijama upućenim podsvijesti. Štovaoci grčke boginje Hekate izvodili su poseban obred prizivanja svoje zaštitnice i iscijeliteljice upravo prije odlaska na počinak. Izlazili bi na otvoreno i u vrijeme punog mjeseca posebnim postupkom i u naročitim posudama miješali tamjan, mirišljive smole, jaja i ostatke žrtvovanih pasa i guštera. Nakon ovog grotesknog obreda odlazili bi u postelju i boginja bi im se obvezatno javljala. Brojna su izvješća o iscjeljenjima koja su slijedila poslije buđenja. Očigledno je da svi opisani postupci i obredi imaju za cilj što potpunije usvajanje sugestija ozdravljenja od strane podsvijesti. Isto je tako jasno da je u svim slučajevima iscijelitelj upravo podsvijest i da se ne radi ni o kakvim čudnim božanskim uplitanjima. Iscijelitelji su oduvijek postizali izuzetne uspjehe u slučajevima gdje je zvanična medicinska nauka padala na ispitu. Brojni takvi primjeri pozivaju na razmišljanje. Na koji način iscijelitelji širom svijeta postižu ozdravljenja? Odgovor leži u čvrstom, gotovo slijepom vjerovanju oboljelih da će biti izliječeni, što oslobađa moćnu iscijeliteljsku silu smještenu u podsvijest svakog ljudskog bića. Često se upotrebljavaju fantastični lijekovi, pribjegava krajnje neuobičajenim i čudnim metodama, a sve u cilju pobuđivanja mašte oboljelog i izazivanja snažnih emocija. Takvo stanje duha olakšava usvajanje sugestije o ozdravljenju, koja prodire najprije u svijest, a zatim i u podsvijest oboljelog. Detaljnije o tom procesu govorit ćemo u sljedećem poglavlju. Biblijsko izvješće o korišćenju moći smještene u podsvijesti. Zato vam kažem, sve što ištete u svojoj molitvi, vjerujte da primate i bit će vam. Marko 11:24. Obratite pozornost na razliku u gramatičkim vremenima. Nadahnuti pisac nas upućuje da vjerujemo i kao istinitu prihvatimo činjenicu da nam je želja već ispunjena i uslišena i da će do njezine konkretne materijalizacije doći u bliskoj budućnosti. Uspjeh ove tehnike zavisi od čvrstine uvjerenja da misao
ideja, slika predstavlja činjenicu u čovjekovom umu. Da bi bilo što steklo svoju materijalnost u ljudskom duhu, nužno je da čovjek misli kako to zaista u duhu i postoji. Nekoliko uvodnih riječi sažeto i sasvim određeno iznosi uputstvo za korištenje stvaralačke moći ljudske misli. Dovoljno je dakle unijeti, urezati odgovarajuću želju u vlastitu podsvijest. Svaka misao, ideja, plan ili namjera jednako je stvarna kao i ruka ili srce. Držite li se biblijske tehnike, iz svog ćete uma potpuno ukloniti svako razmišljanje o prilikama, uvjetima i ostalim pojavama koje bi mogle izazvati neželjene posljedice. Isključivo je na vama da u svoj um bacite sjeme, misao, koju će, ukoliko ga vi sami u tome ne spriječite, nepogrešivo proklijati i na kraju donijeti plod. Isus Krist je od svojih sljedbenika zahtijevao samo i prije svega vjeru. Najčešće riječi u Bibliji su: po vjeri vašoj neka vam bude. Uvijek kada bacite neko sjeme u zemlju, vjerujte da će iz njega izrasti odgovarajuća, sasvim određena biljka. Dakle, imate li povjerenja u zakonitosti rasta i poljoprivrede, uopće, sjeme će dati odraslu biljku svojstvene vrste. Vjera, onako kako se spominje u Bibliji, predstavlja način razmišljanja, stav, unutrašnju sigurnost, saznanje da će ideja koju svjesni dio uma u potpunosti usvoji, naići na isti prijem i u podsvijesti i nakon toga krenuti na put prema materijalizaciji, ostvarenju. Vjera je, u izvjesnom smislu, i prihvaćanje kao istinitog nečega što razum i osjetila osporavaju, odnosno ušutkivanje sićušnog, racionalnog, analitičkog, svjesnog dijela uma i zauzimanje stava potpunog oslanjanja na unutrašnju moć podsvijesti. Klasičan primjer biblijske tehnike zabilježen je u Evanđelju po Mateju 9:28-30. A kad dođe u kuću, pristupiše k njemu slijepci i reče im Isus: vjerujete li da mogu to učiniti? A oni mu rekoše: da, Gospodine. Tada dohvati se očiju njihovih govoreći: po vjeri vašoj neka vam bude. I otvoriše im se oči. I zaprijeti im Isus govoreći: gledajte da nitko ne sazna. U riječima po vjeri vašoj neka vam bude jasno se zapaža da Isus zapravo traži suradnju podsvijesti slijepaca. Njihova se vjera sastojala u žudnom iščekivanju, velikoj nadi da će se dogoditi čudo, da će njihove molitve biti uslišene i upravo se to i dogodilo. Ovdje se radi o drevnoj tehnici iscijeljivanja koju od pamtivijeka koriste sve ljudske zajednice, bez obzira na vjersku opredjeljenost. Riječima gledajte da nitko ne sazna, Isus upravo iscijeljenima zabranjuje da o onome što im se dogodilo razgovaraju sa svojim bližnjima, jer se može dogoditi da naiđu na nevjericu ili osporavanje. Time bi bilo ugroženo Isusovo djelo, a ponovo u podsvijest usađena sumnja, strah ili tjeskoba dovela bi u pitanje izlječenje. Vlašću i silom zapovjeda nečistim duhovima i oni izlaze. Luka 4:36. Bolesne koji su se obratili Isusu na put ozdravljenja dovela je samo njihova vjera, potpomognuta Isusovim poznavanjem iscijeliteljske snage podsvijesti. On je naime i sam bio duboko uvjeren u ispravnost svojih riječi i postupaka. Isus je oboljelima ukazao na sposobnost njihovog subjektivnog uma i svojom dubokom, nijemom vjerom u iscijeliteljsku moć izmijenio razorne i negativne obrasce mišljenja usađene u njihovu podsvijest.
Iscjeljenja koja su odmah potom uslijedila samo su automatska reakcija na unutrašnju duhovnu promjenu. Dakle, Isusova je zapovjed u stvari poziv upućen podsvijesti oboljelih. Čuda u hramovima širom svijeta. Poznata je činjenica da je u mnogobrojnim hramovima i svetištima Japana, Indije, Europe i Amerike zabilježen veliki broj slučajeva iscjeljenja. Posjetio sam nekoliko takvih mjesta u Japanu. U nadaleko poznatom svetištu Diabutsu nalazi se veliki brončani kip Bude koji sjedi prekriženih ruku, nagnute glave u stavu dubokog kontemplativnog zanosa, visok 15 metara i naziva se Veliki Buda. Vidio sam mnoštvo mladih i starih kako ostavljaju ponude podno njegovih nogu. Novac, voće, riža i naranče, zapaljene svijeće, osjeća se miris tamjana i čuje brujanje mnoštva molitvi. Zapazio sam djevojku koja je nerazgovjetno promrmljala nekoliko riječi, duboko se poklonila, položila 2 naranče i upalila svijeću. Vodič mi je objasnio da je djevojka svojevremeno izgubila glas koji joj se vratio upravo u ovom hramu. Zato upućuje svoju zahvalnost Budi koji joj je po njezinom vjerovanju donio iscjeljenje. Zapravo, djevojka je od samog početka bila čvrsto uvjerena da će joj Buda pomoći ukoliko bude dovoljno često obavljala određeni obred, te s vremenom postila i prinosila odgovarajuće žrtve. Time je u stvari samo uvjetovala vlastitu podsvijest i usmjeravala njezinu energiju prema ozdravljenju. Pozitivan rezultat nije izostao. Kao još jednu ilustraciju moći sakrivene u mašti i bezuvjetnom vjerovanju, opisat ću slučaj svoga rođaka oboljelog od tuberkuloze. Pluća su mu bila teško oštećena. Saznavši za stanje svog oca, njegov sin donosi odluku da mu pomogne i vraća se roditeljskom domu u Perth, Australija. Ocu ispriča kako je upoznao svećenika koji se upravo vratio sa hodočašća, tijekom kojeg je posjetio nekoliko iscijeliteljskih hramova u Europi. Svećenik mu je prodao komadić Isusovog križa za veliku svotu novca. Mladić je zapravo pokupio iver sa poda svoje radionice i odnio ga zlataru koji ga je ugradio u prsten. Ocu je ispričao kako su mnogi doživjeli iscjeljenje nakon što su samo dotaknuli prsten i križ s kojeg potječe komadić drveta. Pripovijest je u toj mjeri potaknula očevu maštu da je stari gospodin zgrabio prsten, stavio ga na grudi, šutke se pomolio i zaspao. Ujutro je bio potpuno zdrav. Svi medicinski testovi davali su negativne rezultate. Jasno je da ga nije izliječio iver pokupljen sa poda radionice, već njegova do krajnosti potaknuta mašta, zajedno sa dubokom vjerom u potpuno ozdravljenje. Spoj mašte i vjere, odnosno subjektivnog osjećanja, za posljedicu je imao iscjeljenje. Otac nikad nije saznao za prevaru, a da je, vjerojatno bi mu se bolest vratila. Ovako je proživio u savršenom zdravlju narednih 15 godina i umro sa punih 89. Univerzalno iscijeliteljsko načelo. Opće je poznata činjenica da sve iscijeliteljske škole ponekad bilježe najčudesnije uspjehe. Bez obzira na razlike u pristupu, očigledno je da iza svih iscjeljenja stoji zajedničko, univerzalno načelo, a to je podsvijest. Stoga bi se trebalo podsjetiti sljedećih temeljnih istina. Prvo, čovjek posjeduje 2 funkcije uma, od kojih je jedna svjesna, a druga podsvjesna. Drugo, podsvijest je trajno i bez prekida podložna sugestiji.
Osim toga, podsvijest ima punu kontrolu nad svim tjelesnim funkcijama, obilježjima i osjetilima. Usuđujem se povjerovati kako svaki čitatelj ove knjige dobro zna da se simptomi gotovo svake bolesti mogu sugestijom izazvati kod osobe pod hipnozom. Hipnotizirani čovjek, primjerice, može dobiti visoku temperaturu, može se naježiti, pocrveniti i sl. Već prema sugestiji koju dobije. Eksperimenti su pokazali da će osoba pod hipnozom, ukoliko joj se tako naredi, izgubiti moć govora, hoda ili bilo čega drugog. Tako se, na primjer, hipnotiziranom može pod nos staviti čaša vode i reći: slušaj, ovo je papar, dobro pomiriši. Kada pomiriše, počet će kihati. Što je po vašem mišljenju izazvalo kihanje? Voda ili sugestija? Stavite li hipnotiziranoj osobi, koja vam je prethodno priopćila da je alergična na hajdučku travu, bilo kakav prirodni cvijet ili praznu čašu pod nos i izjavite da je to upravo hajdučka trava, uslijedit će tipična alergijska reakcija sa svim popratnim simptomima. Takav razvoj događaja jasno pokazuje da uzrok oboljenja počiva u ljudskom umu, stoga iscjeljenje predstavlja mentalni proces. Svima su nam poznata iscjeljenja uz pomoć različitih nadrimedicinskih ili vjerskih obreda i postupaka, ali je isto tako jasno da je u svim slučajevima bez izuzetaka pravi i jedini iscijelitelj podsvijest. Obratite pozornost na koji način podsvijest iscijeljuje posjekotinu od brijanja, jer ona savršeno zna kako se to radi. Liječnik će obraditi povredu i reći: ostavimo prirodi da učini ostalo. Priroda znači prirodni zakon, zakon podsvijesti, zakon samoodržanja na kome se temelji funkcioniranje podsvijesti. Nagon samoodržavanja je prvi zakon prirode. Čovjekov najsnažniji nagon je jači od svake sugestije i autosugestije. Različite teorije. Ne bi imalo nikakvog smisla, a i čitatelju bi bilo sasvim nezanimljivo upuštati se u raspravu o brojnim teorijama različitih vjerskih sekti i skupina za terapiju. Većina tvrdi da posjeduje jedinstvenu i jedinu istinu, odnosno da samo njihova teorija daje pozitivne rezultate. To naravno nije i ne može biti istina, kao što je pokazano u ovom poglavlju. Svjesni smo da postoje različite vrste iscjeljenja. Austrijski liječnik Franz Anton Mesmer 1734. do 1815. koji je radio u Parizu, otkrio je da prinošenjem magneta oboljelom tijelu postiže čudotvorna izlječenja. Slična iscjeljenja postigao je i uz pomoć raznih drugih komada stakla i metala. Kasnije je prekinuo s tim metodama, tvrdeći kako do iscjeljenja dolazi poradi djelovanja animalnog magnetizma i postavljajući teoriju da iscijelitelj bolesniku odašilje blagotvornu energiju. U svom daljnjem radu opredjeljuje se za liječenje uz pomoć hipnoze, koja po njemu dobiva ime mesmerizam. Njegove kolege liječnici smatrali su da za sva iscjeljenja treba zahvaliti isključivo sugestivnosti. Sve opisane skupine stručnjaka i nadristručnjaka, uključujući psihijatre, psihologe, liječnike, vračeve i vjerske iscijelitelje, koriste istu univerzalnu silu smještenu u ljudskoj podsvijesti. Svaka od njih tvrdi kako do iscjeljenja dolazi upravo zbog njihove teorije, ali proces iscjeljenja predstavlja točno određen, pozitivan mentalni stav, unutrašnji stav ili način razmišljanja koji se naziva vjera, vjerovanje ili uvjerenje. Ozdravljenje se uvijek temelji na bezgraničnoj nadi, povjerenju, po mogućnosti u pozitivnom ishodu, koji djeluje kao snažna sugestija
i potiče podsvijest na oslobađanje, odnosno aktiviranje svoje iscijeliteljske moći. Svaki iscijelitelj liječi na istovjetan način. Naravno, razlikuju se metode i prateće teorije, ali postoji samo jedan proces iscijeljenja, vjera. Postoji samo jedna iscijeliteljska sila, podsvijest. Opredijelite se za teoriju i metodu koja vama najviše odgovara, a što se ostalog tiče možete biti mirni, imate li vjere, rezultat neće izostati. Paracelsus. Paracelsus, čuveni švicarski kemičar i liječnik koji je živio od 1493. do 1541. godine, bio je između ostalog veliki iscijelitelj. Jednom prilikom je napisao nešto što se danas smatra očiglednom naučnom činjenicom. Bez obzira je li predmet vjerovanja istinit ili lažan, efekat vjerovanja je isti. Dakle, ukoliko vjerujem u kip Svetog Petra, onako kao što bi trebalo da vjerujem i u samog Svetog Petra, dobit ću rezultat koji se neće razlikovati od onog kojeg bi dobio i od samog Svetog Petra. To je međutim praznovjerje. Vjera sa svoje strane proizvodi čuda, bez obzira da li je istinita ili lažna, vjera uvijek proizvodi čuda. Paracelsusova shvaćanja dijelio je i njegov suvremenik, talijanski filozof Pietro Pomponazzi, koji je tvrdio: vrlo je lako zamisliti čudan učinak povjerenja i mašte, posebice ukoliko su oba osjećanja zajednička subjektu i osobi koja na njega utječe. Iscijeljenja koja se pripisuju pojedinim relikvijama također predstavljaju učinak mašte i povjerenja, odnosno vjere. Šarlatani, jednako kao i pravi vidari, dobro znaju da ukoliko podmetnu bilo čije kosti i proglase ih svetim, svaki vjernik koji dođe u dodir s njima ima sve izglede osjetiti pozitivan učinak svoga vjerovanja. Dakle, bez obzira vjerujete li da ostaci nekog sveca imaju iscijeliteljsku moć ili da je nekakva vodica u stanju vratiti vam narušeno zdravlje, pozitivan učinak ćete osjetiti samo zbog snažne sugestije koju prosljeđujete vlastitoj podsvijesti. Jedini vidar, isključivi iscijelitelj, je podsvijest. Berenheimovi eksperimenti. Hippolyte Berenheim, profesor medicine sveučilišta u Nansiju 1910. do 1919. prvi je javno iznio tvrdnju da se sugestija koju liječnik nameće oboljelom ostvaruje, materializira kroz pacijentovu podsvijest. Na 197 stranica svoje knjige Sugestivna terapija, Berenheim opisuje slučaj pacijenta oboljelog od paralize jezika koji nije reagirao ni na kakvu medicinsku terapiju. Poslije više uzaludnih napora, liječnik je bolesniku rekao kako je upravo dobio najnoviji instrument kojim će ga sigurno izliječiti, te mu je u usta stavio običan džepni termometar. Bolesnik je u svojoj mašti stvorio sliku instrumenta koji će mu donijeti spas i nakon nekoliko trenutaka vrisnuo je od sreće jer je ponovo mogao slobodno pokretati svoj jezik. Svaki liječnik će, nastavlja Berenheim, među svojim slučajevima naići na mnoštvo sličnih primjera. Nedavno je u moju ordinaciju došla djevojka koja je već gotovo 4 tjedna patila od potpunog gubitka sposobnosti govora. Utvrdivši dijagnozu, rekao sam svojim studentima da se gubitak govora ponekad veoma uspješno i gotovo trenutno liječi elektricitetom. Kada su donijeli potreban aparat, prislonio sam šaku na djevojčino grlo, lagano je pomaknuo i rekao: sada možete glasno govoriti. Uz izvjestan napor izgovorila je A, zatim B, a potom i Marija. Poslije je nastavila normalno govoriti, a smetnje su se potpuno izgubile. Berenheim ovim primjerom pokazuje snagu vjere kod oboljelog koja na podsvijest djeluje kao moćna sugestija.
Sugestija proizvodi plikove. Berenheim dalje navodi kako kod svojih pacijenata izaziva plikove na vratu lijepeći običnu poštansku marku na odgovarajuće mjesto, ali sugerirajući pacijentu da se radi o snažnom flasteru za hvatanje kukaca. Ovakve tvrdnje su dobile i eksperimentalni dokaz kod mnogih Berenheimovih kolega širom svijeta, što ne ostavlja mjesto sumnji u mogućnost ostvarivanja strukturalnih tjelesnih promjena pomoću usmene sugestije upućene pacijentu. Uzročnik krvarenja. Na 153. stranici Hudsonovog zakona fizičkih pojava piše: kod pojedinaca se sugestijom može izazvati krvarenje manjeg ili većeg obima. Dr. M. Buru je doveo pacijenta u stanje hipnoze i dao mu sljedeću sugestiju. Danas, u 4 sata popodne, nakon hipnoze, doći ćete u moju ordinaciju, sjesti na stolac, prekrižiti ruke na grudima i počet će vam iz nosa curiti krv. U dogovoreno vrijeme mladić se pojavio i učinio sve što mu je rečeno. Iz lijeve nozdrve mu je isteklo nekoliko kapi krvi. Sljedećom prilikom isti istraživač je tupim krajem instrumenta napisao pacijentovo ime na objema njegovim podlakticama. Zatim je pacijenta doveo u hipnotičko stanje i rekao mu: danas u 4 sata popodne otići ćete na počinak, a ruke će početi krvariti po crtama koje sam upravo nacrtao i pojavit će se vaše ime ispisano krvavim slovima. U 4 sata je pacijent, inače pod neprekidnim nadzorom, zaspao. Na lijevoj ruci su se odjednom pojavila slova njegovog imena, dok je iz nekoliko točaka počela kapati krv. Slova su ostala vidljiva mjesecima nakon pokusa, iako su vremenom lagano izblijedila. Navedene činjenice dokazuju ispravnost naša dva polazna stajališta. Najprije, da je podsvijest neprekidno otvorena i podložna sugestiji, i zatim da ta ista podsvijest posjeduje potpunu kontrolu nad svim tjelesnim funkcijama, osjećajima i obilježjima. Kratak pregled najznačajnijih činjenica. Podsjećajte se dovoljno često da se iscijeliteljska snaga nalazi upravo u vašoj podsvijesti. Imajte na umu da je vjera nalik na sjeme bačeno u zemlju, iz kojeg izrasta ona vrsta biljke koja je posijana. Zasijte ideju, sjeme u svoj navodnjavajte i hranite vjerom i nadom i dobit ćete željeni rezultat. Ideja za knjigu, pronalazak ili bilo što drugo koja vam se rodi u umu predstavlja stvarnu, postojeću činjenicu. Vjerujte u stvarnost, opipljivost svojih ideja, planova, otkrića i ukoliko budete istrajni, vidjet ćete ih zaista materializirane. Dok izgovarate molitvu, imajte na umu da je duboko unutarnje poimanje cjelovitosti, ljepote i savršenstva u stanju promijeniti negativne obrasce mišljenja u podsvijesti i proizvesti čudotvorne učinke. Do čudotvornih iscjeljenja u brojnim hramovima širom svijeta dolazi zahvaljujući mašti i bezpogovornoj vjeri koja djeluje na podsvijest i oslobađa njezine iscijeliteljske moći. Sugestija pod hipnozom u stanju je izazvati pojavu simptoma gotovo svake bolesti. Time se na očigledan način pokazuje snaga čovjekovog uma. Samo je jedan i jedinstven proces iscjeljenja. Vjera. Samo je jedna iscijeliteljska sila, podsvijest. Učinak ćete dobiti bez obzira da li je predmet vjere istinit ili lažan. Podsvijest reagira na misao rođenu u svijesti. Dovoljno je dakle da vjeru smatrate mišlju rođenom u svijesti.
Duhovna iscjeljenja u suvremeno doba. Jasno je da se svakog čovjeka tiču problemi iscjeljivanja tjelesnih oboljenja i rješavanja društvenih problema. Što to zapravo donosi iscjeljenje? Gdje se sakriva iscjeliteljska moć? Svatko od nas je barem jednom postavio ova pitanja. Odgovor je jednostavan. Iscjeliteljska moć počiva u podsvijesti svakog čovjeka, a promjena mentalnog stava bolesnog je oslobađa i navodi da počne djelovati. Nikada niti jedan liječnik, psiholog, psihijatar, svećenik ili vrač nije izliječio niti jednog bolesnika. Stara izreka kaže: liječnik ranu previja, a Bog je liječi. Psiholozi i psihijatri otklanjaju mentalne blokove i na taj način oslobađaju iscjeliteljsko načelo i vraćaju zdravlje bolesnom. Slično tome, kirurg odstranjuje fizičku prepreku u organizmu, nakon čega iscjeliteljska struja obavlja svoju normalnu funkciju. Niti jedan liječnik neće izričito tvrditi kako je upravo on izliječio pacijenta, već će iscjeljenje pripisati iscjeliteljskoj sili koja ima gotovo bezbroj imena: priroda, život, Bog, stvaralačka inteligencija ili snaga podsvijesti. Kao što je već rečeno, mnogo je različitih metoda otklanjanja mentalnih, emocionalnih i fizičkih zapreka koje onemogućavaju slobodan prolaz iscjeliteljskog načela u svima nama. Iscjeliteljsko načelo, smješteno negdje duboko u podsvjesnom dijelu uma, u stanju je i spremno, pod rukovođenjem vlastite svijesti ili svijesti nekoga sa strane, izliječiti duh i tijelo od svake bolesti. Iscjeliteljsko načelo djeluje u svakom čovjeku, bez obzira na boju, rasu ili vjeru. Nije dakle potrebno biti pripadnik neke posebne crkve ili sekte. Podsvijest će vam izliječiti opeklinu ili posjeklinu na ruci, čak i ukoliko sebe smatrate ateistom ili agnostikom. Suvremeni duhovni terapijski postupak se zasniva na dokazanoj činjenici da beskrajna snaga i umnost podsvijesti reagira prema vjeri koja se u nju polaže. Svećenik se pritom drži onog što mu propisuje Biblija, povlači se u svoj svijet i čvrsto zatvara vrata za sobom, što znači da se smiruje, opušta i predaje razmišljanju o beskrajnoj iscjeliteljskoj sili u sebi. Dakle, zatvara vrata uma za sve što bi ga izvana moglo ometati i tiho se s uvjerenjem okreće vlastitoj podsvijesti i priopćava joj svoju želju ili zahtjev, shvaćajući da će odgovor biti potpuno u skladu sa njegovim potrebama. Nije li čudno lijepo znati da će ono što je stvoreno u mislima na kraju postati stvarnost? Upravo je u tome bit stava: vjeruj da si dobio i dobit ćeš. Na tome se temelji suvremena terapija molitvom. Jedinstven proces iscjeljenja. Postoji samo jedan univerzalan iscjeliteljski proces koji djeluje u svemu i svima: u mački, psu, drvetu, travi, vjetru, zemlji, jer sve na ovom svijetu u sebi nosi dašak života. To životno načelo djeluje u carstvu životinja, biljaka i minerala kao nagon i zakon rasta i razvitka. Čovjek je, za razliku od svih ostalih, svjestan djelovanja životnog načela i u stanju je svojom sviješću njime i upravljati na vlastitu dobrobit. Mnogo je različitih pristupa, tehnika i metoda korištenja ove univerzalne sile, ali treba imati na umu da postoji samo jedan proces iscjeljenja koji se zove vjera, uvjerenje, jer po vjeri vašoj neka vam bude. Zakon vjerovanja.
svaka religija predstavlja izvjestan oblik izražavanja ljudskog uvjerenja, vjerovanja, pri čemu se vjerovanje objašnjava na najrazličitije načine. Vjerovanje je zakon života. Vjerovanje je misao u čovjekovom umu, koja omogućuje da se snaga podsvijesti rasporedi na sve faze njegovog života, u skladu sa njegovim uobičajenim načinom razmišljanja. Treba imati na umu da Biblija nikada ne govori o vjerovanju u obliku obreda, ceremonije, institucije, obrasca i sl., već o vjerovanju samom po sebi. Ono u što čovjekov um vjeruje je samo misao tog uma i ništa više. Ako možeš vjerovati, sve je moguće onome koji vjeruje. Marko 9-23. Iracionalno je vjerovati u ono što nanosi bol ili razara duh. Imajte neprekidno na umu da nije štetno ono u što se vjeruje, nego samo vjerovanje, odnosno misao koja daje rezultat. Sva iskustva, svi radovi, sve osobine i događaje u životu samo su odraz misli rođenih u čovjekovom umu. Terapija molitvom. Terapija molitvom predstavlja sinhronizirano, usklađeno i inteligentno zajedničko djelovanje svjesne i podsvjesne razine uma, usmjereno u točno određenom smjeru i sa točno određenim ciljem. Pri izvođenju naučno temeljene molitve, odnosno terapije molitvom, uvijek je potrebno znati što se radi i zašto se radi uz vjerovanje zakonu iscjeljenja. Kao što se vidi, terapija molitvom se naziva i naučno temeljenom molitvom ili duhovnim postupkom temeljenim na molitvi. Prvi zadatak čovjeka koji na sebi obavlja terapiju molitvom je da izabere ideju, plan ili mentalnu sliku koju želi doživjeti. Poslije toga radi sve da postane svjestan vlastite sposobnosti da tu ideju prenese svojoj podsvijesti na taj način što osjeti ili bolje reći povjeruje da pretpostavljeno stanje predstavlja stvarnost. Ostane li vjeran takvom mentalnom stavu, molitva će mu biti uslišena. Dakle, terapija molitvom predstavlja točno određeni mentalni rad sa točno određenom svrhom. Pretpostavimo da se uz pomoć terapije molitvom izliječite, odnosno oslobodite nekog problema. Krenut ćete od činjenice da je teškoća ili bolest posljedica negativnih misli opterećenih strahom i smještenih duboko u podsvijest. Ukoliko vam pođe za rukom da podsvijest oslobodite takvih misli, riješit ćete se i problema. Dakle, okrećete se iscijeliteljskoj sili u podsvijesti i sebi više puta, zbog podsjećanja, ponovite sve što vam je poznato o njezinoj sposobnosti da vam donese iscjeljenje. Vremenom će strah potpuno nestati i njegovo će mjesto zauzeti ispravna, čvrsta uvjerenja. Zatim je potrebno više puta iskazati zahvalnost zbog iscjeljenja koje će sigurno uslijediti, te svjesni dio uma pažljivo zaštititi od pomisli na problem. Tijekom molitvi ne treba se prepuštati negativnim idejama, niti na trenutak dovesti u sumnju pozitivan ishod. Takav mentalan stav dovodi do spajanja svijesti i podsvijesti, što sa svoje strane oslobađa iscijeliteljsku snagu podsvijesti. Iscjeljivanje maštom. Postupak koji se popularno naziva iscjeljenjem pomoću vjere ne podrazumijeva vjeru u biblijskom smislu, koja sa svoje strane znači poznavanje procesa prožimanja svjesnog i podsvjesnog dijela uma. Naprotiv, iscijelitelj pomoću vjere ne posjeduje nikakvo naučno poznavanje sila s kojima radi, iako često tvrdi kako ima poseban iscijeliteljski dar. Pozitivan rezultat je zapravo posljedica činjenice da bolesnik uopće ne sumnja u pozitivan ishod.
Istina je da vračevi liječe bajanjem, da iscjeljenje donosi samo dodir posmrtnih ostataka sveca, ali radi se samo o načinima da pacijent iskreno povjeruje u predloženi postupak i njegovu djelotvornost. Svaka metoda koja neutralizira strah i zabrinutost, a otvara put vjeri i nadi, donijet će iscjeljenje. Mnogi vidari tvrde kako poznaju pravu i jedino istinitu teoriju, jer njihova teorija daje pozitivne rezultate. To, kao što smo pokazali, ne može biti točno. Kao primjer djelovanja neupitnog vjerovanja, sjetimo se naše rasprave o švicarskom liječniku Francu Mesmeru. Još 1776. godine on je tvrdio kako postiže iscjeljenje dodirujući tijelo bolesnika umjetnim magnetom. Kasnije odbacuje magnete, ali razvija teoriju animalnog magnetizma, za koju smatra da predstavlja fluid koji ispunjava cijeli svemir, ali je najaktivniji upravo u ljudskom organizmu. Nadalje tvrdi kako je u stanju da navedeni magnetski fluid odašilje bolesniku i na taj način ga liječi. Mnogi su pohitali liječniku Mesmeru i mnogo čudnih iscjeljenja se dogodilo. Mesmer se preselio u Pariz, gdje je vlada imenovala komisiju sastavljenu od liječnika i članova Akademije znanosti, čiji je član bio i Benjamin Franklin, u cilju ispitivanja prijavljenih iscjeljenja. Izvješće komisije potvrdilo ključne Mesmerove tvrdnje, iako se navodi kako nema konkretnih dokaza ispravnosti njegove teorije magnetskog fluida i da su svi pozitivni efekti zapravo proizvod djelovanja mašte bolesnika. Ubrzo nakon toga, Mesmer je protjeran iz Francuske, a 1815. godine umro. Dr. Braid, liječnik iz Manchestera, potrudio se dokazati kako Mesmerova iscjeljenja nemaju nikakve veze sa magnetskim fluidom. On je otkrio da se tijekom hipnotičkog sna, u koji pacijenti padaju pod utjecajem snažne sugestije, javljaju gotovo sve pojave koje je Mesmer pripisivao magnetizmu. Dakle, sasvim je jasno da je u opisanim slučajevima izlječenje uslijedilo nakon aktiviranja mašte bolesnika i to pomoću snažne sugestije terapeuta. Takav postupak mogli bismo nazvati metodom liječenja neupitnim vjerovanjem. Kraj druge kasete, nastavak na trećoj